Slijedeći svoje srce, Nikola je napustio Srbiju prije 15 godina i otišao u Švicarsku. Od tada je njegov život podijeljen između dvije zemlje i tri žene, majke, bake i supruge. Njegova majka je ometena u razvoju i oduvijek je ovisila o njegovoj baki. Kako baka stari, Beograd zove Nikolu da se vrati kući. Regioskop, Dida, utorak 17.05 na Al Jazeera.